Seira Hadžibajević, Elmedina Kariška, došla od Republike Francuske preko Europola. Zašto osporavate te dokaze? Pogledajte, to je tema za ozbiljnu raspravu, ali ukratko, u većini država Evrope Sky aplikacija kao dokaz, odnosno snimci poruka na Sky aplikaciji nisu prihvaćeni. Zato što postoje ozbiljne primjedbe na zakonitost tog dokaza. Prije svega, Evropskom konvencijom je zagarantirana privatnost svakog građanina Evrope, koja u sebi uključuje pravo na dom i tajnost pisama. Ono što međusobno komuniciraju vlasnici telefona koji koriste Sky aplikaciju je pisanje pisama. I to ne može biti uopće dokaz ako nije sudskom naredbom, posebnim mjerama naloženo da se mogu snimati ti razgovori. U ovom konkretnom slučaju takvog sudskog naloga nema. I to je osnovni razlog. Da ne napominjem da većina pravnika u našoj državi, i to ozbiljnih pravnika, ima isto stajalište. Ali nemaju oni, gdje su podigli već jednu optužnicu zbog korištenja Sky aplikacije, dokaza koje je ministarstvo, ako se ne varam, federalno to osjeća. Ako pratite pažljivo, onda ćete vidjeti da je Visoko sudsko i tužiteljsko vijeće organiziralo posebnu raspravu o tom pitanju i da je čak predsjednik Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća javno izjavio da ne postoji jedinstven stav o tome da su ti dokazi prikupljeni Sky aplikacijom zakoniti i da se o tome raspravlja. Još uvijek se ne zna kakva će odluka biti, a moram reći, ako je u pitanju neki sumnjiv dokaz, onda se to mora tumačiti in favorem osumnjičenika. Čuli smo imena već pritvorenih, optuženih za organiziranje kriminalne grupe Arnautović, ako se ne varam, kojeg se u ovom slučaju tereti da je za jedan parking prostor insistirao da zakupac koji je imao pravo ostati tu do 2023. izađe odmah sa tog parking prostora i parking prostor uzeo za sebe, odnosno za tu organiziranu kriminalnu grupu, kako tvrde tužitelji, kojoj je pripadao i načelnik Hadžibajević. Ne bi to komentirao, to može biti pretpostavka, ja moram priznati da nisam uopće uočio danas da se to spominje kao konkretan primjer. Činjenica je da je općina bila ovlaštena iznajmljivati taj prostor i da je bila ovlaštena i dužna naplaćivati najamninu. Sve je to urađeno u skladu sa zakonom, tako da gledajući pravno nema nikakvih dilema da ne postoji protupravnost u postupanju načelnika i njegovih suradnika. Ali bez javnog poziva? Predviđeno je da je moguće zaključiti ugovor bez javnog poziva. Ako je tako predviđeno, onda izostanak javnog poziva nije protupravno postupanje. Tužitelji kažu da osobe koje su navedene kao vlasnici firmi koje su dobile na korištenje parking prostora općine Stari Grad nisu bili kompetentni i nisu baš odgovarali na neke ekonomske termine koje bi vlasnik jedne kompanije mogao znati, niti baš bili uvjerljivi u tome da oni zaista vode i da se smatraju samim tim i fiktivnim vlasnicima. Gledajte, tužitelji u svojoj karijeri su bili direktori, bili su šefovi računovodstva, bili su komercijalisti, pa onda mogu davati takve ocjene. Šta je sa svjedokinjom koja je zaštićeni svjedok u ovom slučaju, koja tvrdi da je imala sastanak sa načelnikom Hadžibajevićem i dobila jasne upute kako treba svjedočiti za federalni? Ja sumnjam u tu tvrdnju, a o toj svjedokinji ništa ne znam jer i ne smijem znati. Evo ja imam još jednu...